čast da otvori prvu sezonu akcijske centrale, nadam se ne i posljednju, dobio je Men's Health Urban Challenge. Neobična kombinacija pustolovne utrke i razgledavanja grada. Za razliku od ostalih pustolovnih utrka koje se mahom događaju u brdima, ova se utrka događa u gradu. I to ne običnom, nego u metropoli. Šimon Cimerman i 40 parova okupilo se ispred zagrebačkog HNK, a naše kamere, i to puno njih, sve je popratilo od početka do kraja. Ne samo da su ih pratili, nego su trčali za njima, vozili bicikl, ronili u Jarunu, povlačili se po životinskim kavezima, sve to super snimili i izmontirali. Premijerno u akcijskoj centrali Men's Health Urban Challenge. Pa pogledajmo. Pa pogledaj, ne ti ne smiješ gledati. Svi koji su potkraj rujna šetali centrom Zagreba imali su priliku vidjeti neobične prizore. Tradicionalnu špicu začinili su sudionici Men's Health Urban Challenge-a, a o čemu je točna riječ razjasnio je organizator. Ovo je znači sedmi put da se održava Urban Challenge u Zagrebu. A po čemu je posebno, ja bih izdvojio tome, pošto ove godine sunce, zadnjih 4-5 godina je bila kiša. Ne? Tako da je to velika razlika. A svake godine, znači ja ne bih do sad mogao niti jedan Urban Challenge izdvojiti. Koji je bolje, koji je lošije, zato svake godine se događa nešto drugačije. Tako i ove godine se događaju, znači, sasvim nekakve druge stvari. Do sada nikad još nismo imali golf, znači natjecatelji voze bicikle po nasipu, imaju stanicu sa golfom, znači na pravom golf terenu. Više manje nikad niko od njih nije imao susret sa golfom, tako da je to recimo jedna od noviteta. Imamo zoološki vrt gdje će morati naći nekolicinu životinja. Imaju jako zanimljivih orijentacijskih točaka po gradu koje još nisu bile ukorporirane. Prvi put ove godine znači imaju preplivavanje luf madracima preko Bundeka, to još nismo imali, tako da će biti sigurno zanimljivo. Bilo već i prije službenog starta. Na 25 metara visoko uže ispred Hrvatskog narodnog kazališta popeo se i hokejaš Medveščaka Joel Prpić. Kažemo popeo, ali imao je i malu pomoć. Does this mean that you are changing your sport? No, not right now, but this is kind of stuff I'm going to love to do when I'm retired from hockey. Yeah. It's a lot of fun doing stuff like this outdoors and running around the city. You know they go to the zoo and entering some cages. Oh, I wouldn't want to do that, that's for sure. What do you mean? You're already doing this, you're on a hockey field. Yeah, but I usually have the upper hand on those animals on the ice. I don't know about in a cage at the zoo. Stavili smo 18 zagrebačkih spomenika, znači 18 lokacija, oni su dobili list papira sa kojim sa svake lokacije moraju ispisati neku obavijest, odnosno neku informaciju od određenog spomenika koji se traži na papiru. Morate upucati godinu rođenja, znači Nikola Tesla od tada do tada i dole napisati živio, i, odnosno nešto što na spomeniku samom piše. Imamo znači nekih triki pitanja, šta piše na krležinom spomeniku, i na kliničnom spomeniku ne piše ništa. Sportsko-edukativni projekt, tako da će uz ovu trku i žurbu malo naučiti o gradu, pogotovo oni koji nisu iz Zagreba, a većina natjecatelja koji se danas natječe nisu iz Zagreba i njima je to vjerojatno atraktivno doći da iskuse nešto što još nisu. Desetak natjecatelja, točnije 40 dvočlanih ekipa podijeljenih u dvije kategorije, Urban i Challenger, raštrkalo se odmah nakon starta po kulturnim znamenitostima metropole. Točan redoslijed nije bio zadan, tako da su 18 zadataka sudionici odrađivali svatko prema svojoj taktici. Ukupno, kategorija Urban je imala kraću trasu od 40 km, a Challengeri više od 50.
Ovaj su dio utrke međutim odrađivali svi. Uz to, sudionici iz urban kategorije ponovno su se vratili na Tomislavac. Ondje su naime prije starta mjerili power strike, dok su challengeri testirali hrabrost na užetu. Ovaj put međutim zadatak je bio brojanje likova na spomeniku kralju Tomislavu. U svakom slučaju, prizor koji je zabavio slučajne prolaznike. Urban Challenge nije bodovao ni za jednu od dvaju avanturističkih liga u Hrvatskoj, prijavljeni timovi mogli su nastupiti pod imenima kojim žele. Pod imenima Kinder Jaja, Muž i Puž, Pacovi, Carpet Lickers, Družba Pere Kvržice, A gdje je Silvija, Do kraja, Kurije oči, Gelender, Volksdeutscheri, krili su se mnogi poznati sportaši. Stari Fritz, Andrija Kačić, Jura, Tomislav i ostali nastupali su pod svojim pravim imenima. Krleža! Pa ispod Krleže piše Krleža. Tijekom utrke bilo je nemoguće procijeniti tko je u kojem trenutku najbrži i najspretniji. Ali globalno, većina je za zagrijavanje odradila Donji grad, a onda krenula prema brdu. Podsjećamo, sve znamenitosti zajedno su tek jedan jedini zadatak. Istina, nisu baš svi toga dana bili u utrci. A da jesu, bili bi diskvalificirani. Konji primjerice ovaj put nisu bili dopušteni. God bilo, prije dolaska na prvu kontrolnu točku, održan je i avanturistički obilazak Markovog trga, Kule Lotrščak i gotovo cijelog gornjeg grada. Napominjemo da je Urban Challenge dobio sve potrebne dozvole grada za održavanje, tako da nitko od sudionika ovaj put nije uhićen. Naime, urbana legenda Surbana kaže da su neki slovenski sudionici na prijašnjem izdanju pokušali ići prečicom kroz predsjedničke dvore na Pantovčaku. Nismo provjeravali. Ovaj put, najveća opasnost natjecateljima bili su turisti. Uostalom, centar grada predstavlja izazov za kretanje i kad ne radi štoperica. Možete zamisliti kako izgleda slalom kroz slučajne prolaznike. Oto da valjda i zadovoljstvo sudionika pri svakom izvršenom zadatku, koji su iz različitih smjerova polako počeli gravitirati Trgu bana Jelačića. Dok su neki za kraj ostavili Petricu Kerempuha na Dolcu, drugi su imali downhill spust kroz rijeku turista. Usput, kad su se već okupili blizu trga, većina natjecatelja odradila je i zadatak prepoznavanja. Naime, usred zagrebačke špice morali su pronaći točno određenu osobu. Svi su prije starta imali priliku mobitelima slikati manekena, a zatim se on sakrio negdje u gužvi. Ako ste ikad pokušali pronaći prijatelja na kavi u Zagrebu u vrijeme špice, onda znate da to nije lako, nikad znate gdje sjedi. Kako se pokazalo, traženi čovjek je sjedio u blizini Tina Ujevića u Varšavskoj. Nije ga bilo lako uočiti, ali zajedno s Tinom, većina ga je pronašla bez problema i čekirala dva riješena zadatka. Došlo je vrijeme za prvu kontrolu. Na Manduševcu je sudačka ekipa ovjerila službene natjecateljske knjižice. Treba naglasiti da su gotovo svi sudionici riješili zadatke u centru te pronašli traženu osobu unutar zadanih 2,5 sata.
No vremena za odmor nije bilo, jer sljedeći se zadatak nalazio na trgu žrtava fašizma, u fontani ispred džamije. Nekima je to bila prilika za kratki predah u javnom prijevozu, što je prema pravilima apsolutno dopušteno. No zadatak ispred džamije bio je pronaći novčić na dnu fontane. Uz manje ili više problema, novčići su pronađeni. Slijedilo je brzo sušenje, a onda trk dalje. Sljedeći je zadatak bio podjednako neobičan i duhovit. Tražilo se ime vlasnice jedne cvjećarnice na Kvaternikovom trgu. Opet, ako ste bili na Kvatriću, znate da je ondje čitav niz salona s cvijećem. Većina je na Kvatriću od džamije dotrčala pješice, no neki su procijenili da je tramvaj brži. Kako god bilo, vlasnica je pronađena, a obje kategorije krenule su prema Maksimiru. Kontrolna točka broj 6 nalazila se u samom Zološkom vrtu. Ovaj put tramvaj je bio očito brže rješenje. Bila je to i prilika za provjeru dotad odrađenog, ali i za planiranje ostatka utrke. Iskustvo s prijašnjih izdanja nije puno koristilo, jer Urban Challenge svake godine unese poneku neočekivanu novost. Taktiku je očito najbolje planirati u hodu. Nema predaje! Naravno, svrha posjeta Zološkom vrtu nije bilo razgledavanje životinja, već odrađivanje četiriju zadataka. Prvo im je valjalo pronaći kavez sa Homo sapiensom. Znate li vi na pamet koliko dugo živi pustinska lisica, a koliko brazilska anakonda? Dok su stanovnici Zološkog vrta zabavljali goste, natjecatelji Urbana razmilili su se na sve strane kako bi pronašli odgovore na zadana pitanja. Kave sa Homo sapiensom pronađen je, kao i odgovori, i vrijeme je bilo za kontrolnu točku 7, koja se nalazila u parku Maksimir. No, tu su se pravi majstori odvojili od polupravih majstora i majstorica. Nakon kontrolne točke 7, kategorija Urban krenula je tramvajem natrag u centar, a Challenger dalje u brdo. Dobrodošli natrag. Men's Health Urban Challenge u punom je zamahu, a 80 i nešto natjecatelja nakon kontrolne točke 7 u parku Maksimir razdvojilo se u dvije skupine. Challengeri su imali zadatak obići čak 9 dodatnih kontrolnih točaka raštrkanih po sjeveroistočnom dijelu Zagreba, dok je kategorija Urban taj dio preskakala. Challengeri su prvo išli do brane Jazbina, brzo čekiranje i natrag u šumu. Sljedeća je točka bila Barutanski jarak, a onda prečicom do Mirogoja. Dva laka zadatka i trk u Gračani. Naravno, kako to već na Urbanu biva, što težim putem. Iako ne izgledaju pretjerano urbano, svi parkovi, potoci i šume na trasi utrke dio su grada Zagreba. Usred Zagreba.
Gračanske crkve već se pomalo vidio umor na natjecateljima, ali raspoloženje nije padalo. Iz Gračana preko Ksavera i ponovnog ulaska u centar, Challengeri su došli na Zrinjevac. Kontrolna točka 18 bila je obavezna za sve sudionike. Dobro, ne baš sve. Sljedeće godine možete nastupiti kao par u Urban Challenger. Pa ja sam htio i ove godine, ali me nešto smelo. Baš danas, a? Baš danas. Nešto nas je omelo i zadatak za sve okupljene, osim Ajde mladenaca, bio je složiti slagalicu u zadanom roku. Logička smicalica bila je teža nego što biste mogli pomisliti. A i rok od 10 minuta dok vam puls tuče duplo brže nego inače, nije baš predug. Evo, nemamo. Imamo neke strelice i stepenice. I'm still with one hand, you call me. With one hand, I'm still. People are fragile, things you should know by now. Be careful what you put them through. Kako god bilo, sljedeća je točka Urban Challenge bio Bundek. Konkretno, svaki član ekipe morao je preveslati jezero Bundek na luft madracu. Za razliku od našeg snimatelja koji je žrtvovao kupanje i dignitet, natjecateljima je na ruku išao nizak vodostaj jezera. Ja bi se stvarno trebao pišati. Zadatak je apsolviran munjevito i nakon kratkog vremena svi su već biciklima odjurili niz nasip, uključujući i spomenutog snimatelja. Ne znamo kako je uspio, ali pratio je tempo natjecatelja i kao što vidite, usput snimao s dvijema kamerama. Savskim nasipom dojurili su do Golf & Country kluba Zagreb, na jugozapadnoj strani grada. Cilj im je bio driving range s kojega su morali ispucati golf lopticu što dalje. Zbrajala se duljina udarca. Vremena za zadržavanje na greenu međutim nije bilo. Valjalo je pohitati prema Jarunu. S tim da su Challengeri išli okolnim putem preko Savske opatovine koja nije baš tako blizu. Ani na Jarunu nije bilo lako. Jedna je kontrolna točka bila skrivena na otoku Divljine, dok je za drugu trebalo otprilati krug oko otoka Ljubavi na Malom jezeru. Ispostavilo se da su svi zapravo dobri plivači i s lakoćom su odradili i ovaj zadatak. No, najbrutalniji test na Jarunu došao je na kraju. Trebalo je raditi zgibove. Napominjam, u tom trenutku natjecatelji su već 6 sati u utrci i upravo su preplivali kakvih 500 metara. Ipak, odradili su i to, a vožnja prema pretposljednjoj kontrolnoj točki bila je prava pjesma. Sljedeći je zadatak bio poziranje ispred Multipower dućana na Zagrebačkom Velesajmu. Iako se nije ocjenjivala estetska vrijednost fotografija, svi su pozirali veselo jer su znali da su blizu cilja u Avenue Mallu. Ondje je još samo trebalo natrpati što više koševa u minuti i prijaviti dolazak na zapisnički stol unutar centra. Očekivano, prvi su na cilj došli oni s kraćom rutom, pobjednici urban kategorije Kinder Jaja za samo 4 sata i 47 minuta, dok su oni jači, konkretno Perpetuum Ciklus, trebali nešto malo više od 7 sati. Prvi dojmovi u cilju, evo, bilo je zanimljivo, zabavno kao i svake godine, evo već treću godinu za redom nastupamo,
dali smo sve od sebe, satrali smo se koliko smo mogli i evo ga, sad smo tu u Evanju Molu. Ali evo, živi dokaz, ne trebate trenirati, evo ovo dvoje sporih prije nas, nas je stiglo. Dalje tu, neočekivano, ali evo, bilo je dobro. Šta, bilo. Šta neočekivano? Da, trudili smo se za prvo mjesto, evo, došli smo treći. Evo, glavno, sve o svemu je bilo okej. Okay. Trka je bila fenomenalna, interesantna je bilo, nije bilo toliko napora. Ono, laganini, trčkaranje, svima tamo. Njemu nije bila dolgo naporna. Pa, nismo očekivali pobjedu, pošto smo bili malo, ajmo reći, zaokupljeni nekim privatnim poslovima i nismo stvarno u formi, ali iskustvo doktora Penovića... Postavlja pločice svom stanu, sinoć. Da, 6 tjedana već radim, dva put sam sjeo na biciklu u zadnjih 6 tjedana, ali iskustvo doktora Penovića i naše urbana orijentacija kojom se inače bavimo i rolanjem je presudila danas da uzmemo to prvo mjesto očito. Ma super trka, najljepši dan, ono fantastično, sretni smo, zadovoljni, nismo očekivali da ćemo biti treći. Očekivali smo da ćemo četvrti biti. Mi smo ekipa Kinder Jaja i pobjednici 2011. Urban Challenge, kategorija Urban. Ovo je Aca, danas bio vodič i glavni jedini zaduženi za sve organizacijske postavke. Ja sam ga tu i tamo pratio i podupirao sa nekim sa strane i sjene savjetima. Tako da najbolje da on kaže, zna više o tome kako je postavio strategiju danas. Ok, što je presudilo? Pa presudilo je, u biti nemamo nikakvog iskustva, nego smo jednostavno skoncentrirani na dugoročne zadatke i bili smo svjesni da je utrka dosta zahtjevna, pa smo prema tome bili, raspredili smo dovoljno pametnu snagu i taktiku. Pa ovo je smisao Urban Challenge, znači da se spoji sport i zabava. Znači, ljudi su se dobro izmorili, ali su se jako dobro zabavili i otišli su jednu pustolovinu za koju nisu znali šta ih čeka. I to je zapravo bit Urban Challenge, znači ne znaš šta te čeka na svakom koraku, moraš se prilagoditi svakom izazovu i svakom zadatku na licu mjesta. Neki su to napravili odlično, neki su to malo loše napravili, ali na kraju priče mislim da su se jako svi dobro snašli i da su se jako dobro proveli. I mislim da će se apsolutno u velikom broju vratiti sljedećeg godina. Sedmo izdanje Urban Challenge-a je iza nas, ali sezona pustolovnih utrka nije još gotova. Pratite akcijsku centralu i doznajte tko su najbolji hrvatski avanturisti.